Thank you.
pozicija bogatija za trojicu ovih mladića koji su danas ovdje pred nama prvi put obukli taj vaški kad. Čestitam vam, vašim roditeljima. Isus srećom odreče bilo kakvu
imanja i posjedovanja. Imanjem se ne može postići sreća. Time ne znači da materijalna dobra nemaju svoju vrijednost, ali nemaju apsolutnu vrijednost. Isus pokazuje put do sreće u posjedovanju samoga sebe, u ubistvu, a ne u posjedovanju nečeg drugoga. Vrlo važno je pronaći samoga sebe. Što koristi da li Isus čovjeku, ako čitav svijet zadobije, a život u svome naudi ili samoga sebe izgubi. I u istinu, kad pogledamo, mnogi oni koji su tražili sreću nečem drugom iznad sebe, ostali su bez sebe. Ne znam gdje su. Potpuno izgubljeni. I dali bi kasnije sve da povrati samoga sebe, da povrati sreću. Čovjek nije samo materijalno biće, nije jednodimenzionalno biće. Čovjek je biće duha i tijela, biće uma i ljubavi. I zato, kad nestane je ljubav u čovjeku, onda on je prazan, gubi sebe, gubi svoje srce. Kako sada u posljeratno vrijeme, u zadnjih godina, mnogi mladi odlaze, koga su svijetni svi, pa i čak mladi,